Ja nju još nisam vidio. To sam baš htio reći, to je vaš problem, ti se mi ne družimo. Mi koji se družimo. Hrvatski sabor jučer je donio paket poreznih zakona koji stupaju na snagu na početku iduće godine. Poreznom reformom Vlada Republike Hrvatske između ostalog ukida prirez, što znači automatsko povećanje plaće za sve građane koji žive na području gradova i općina koji imaju prirez. Ako, naravno, gradonačelnici i načelnici ne donesu odluku o povećanju stope poreza na dohodak. Županijska organizacija Hrvatske demokratske zajednice prije nekoliko tjedana donijela je jednoglasnu odluku na temelju koje HDZ-ovi načelnici i gradonačelnici neće podizati stopu poreza na dohodak nakon ukidanja prireza, što znači da svim građanima koji žive na području gradova i općina kojima na čelu Hrvatska demokratska zajednica, automatski nakon nove godine rastu. Zajednice, jučer sam kao saborska zastupnica sudjelovala u donošenju novih zakona, odnosno izmjena zakona kojima se građani Republike Hrvatske zapravo dodatno rasterećuju. Grad Petrinja je od samog početka, od 2021. dakle od izbora, u toj politici rasterećenja građana. Dakle, odmah smo prve godine rasteretili Petrinjce u smislu smanjenja komunalne naknade i to nije bilo sve. Nakon toga smo drastično snizili i komunalni doprinos za izgradnju i time potičemo ne samo veću potrošnju kod građana, nego i nove investicije, dakle i za gospodarstvenike. Budući da nećemo ići s povećanjem stope poreza na dohodak, omogućit ćemo građanima bolju ekonomsku. Prateći sam rad Sisačko-moslavačke županije, grad Hrvatska Kostajnica i cijeli dio Pounja i našeg dijela županije pozdravlja sve ove poteze zato što će uvelike poboljšati i povećati same neto iznose koje dobivaju naši zaposleni, to je naši sugrađani. Ono što moramo zamijetiti, kao što smo izvještavali više puta, onim okolnostima kojima se pronašla naša Sisačko-moslavačka županija uz pomoć Vlade Republike Hrvatske i župana Ivana Celjaka, sve što je pokrenuo mora se pretočiti i vidi se da se kroz sav njihov rad i ono što se realizira kroz projekte dobivamo veću dodanu vrijednost u svim našim područjima, a tako i u gradu Hrvatska Kostajnica. Da su HDZ-ovi gradonačelnici i načelnici poslali jasnu poruku da prije svega brinemo o interesima naših sugrađana, svima nam je cilj da naši sugrađani bolje žive i zato radimo doslovno 24 sata dnevno. Mi ovim putem pozivamo i sisačku gradonačelnicu da nakon ukidanja prireza ne povećava stopu poreza na dohodak i da omogući svim Sišćankama i Sišćanima veće plaće, što znači veću potrošnju i naravno napredak svih nas.